Peto izdanje vertikalnog lica Platka okupilo je ljubitelje trčanja i biciklizma. Luka Nedeljković pobjednik je prve od ukupno tri utrke u brdskom trčanju koje su pripremili organizatori. Fantastičan je osjećaj, evo, nisam očekivao, potajno sam se nadao, ali evo, nade su se ispunile, tako da presretan sam. A nakon trkača red je došao na bicikliste, kojima se u utrci pridružio i nacionalni prvak u olimpijskom krosu David Sandić. Organizacija je kao prvo super, ono, okoliš malo na planini za promjenu, ono, tlak drugči i tako, malo hladnije, tako da nije uvijek prženje na suncu. Ostali sudionici su također uživali u sportskoj manifestaciji. Evo, da uživamo na brdu uživanja, da se malo izrekreiramo, izdivljamo i eto. Mislim da je super atmosfera, lokacija kao lokacija Platka je super. Evo ga, nadam se da će biti svake godine sve više i više i masovnije i mislim da je pogođeno. Dobitnike utrka čekale su vrijedne nagrade. Prva mjesta svih utrka osvajaju po 1000 kuna, druga mjesta je ili 500 ili takav iznos na obliku popusta. Također i sami organizatori su osigurali vrijedne nagrade i zahvaljujemo svim partnerima koji su nam to omogućili. U ukupno 4 sportska događaja sudjelovalo je gotovo 250 natjecatelja. Najstariji trkač je u trailu, 54. godište, naš Ljubomir Paškvan, i najmlađi 2015. odnosno čak dvoje, to su blizanci. I oni su startali na 9 km ovoga, sa još dvoje braće koji su malo stariji. Vidimo da iz godine u godinu broj sudionika raste. Mi intenzivno radimo na tome da se naša trka pročuje ne samo na području naše županije, već i šire. Glavni cilj manifestacije je promocija sporta, a za studente Riječkog sveučilišta sudjelovanje je bilo besplatno.